Pjevačka skupina Krčevljani večeras će primiti dar od obitelji Andrić, o kojem do ovog momenta nisu puno znali, a mi smo evo dozvolili da ovu predivnu priliku iskoriste za to, pa ja pozivam evo sada nekog iz obitelji Andrić da uruči dar. Oh, yeah, it's like a week.
Budući da je zapakirana jako i svako žensko radoznala, morala sam pitati o čemu se radi, vjerujem da i vas zanima, dobili su komplet košulja. Prikladnije nije moglo biti. Treba pokazati prijateljstvo, treba pokazati zahvalnost, pa ću ja sada zamoliti tehničkog voditelja, gospodina Želju Andrića, da uruči dar čovjeku koji je njima u svim ovim godinama postojanja bio velika podrška. Hvala vam lijepa svima, hvala Isuse Marija, mojim župljanima, želim čestitati patron. A ja bih pozvao gospodina Slavka Gučanina, ako je tu negdje, da primi jedan lijep poklon od pjevačke skupine. O čemu se radi? On je naš, vjerujte, donator bio u zadnje vrijeme i to ne malim sredstvima. Pa evo jednim skromnim darom, ako je Slavko Gučanin tu, želimo da mu dar uručimo od pjevačke skupine, da ima jednu lijepu uspomenu od nas. Slavko, izvoli dođi da primiš ovaj dar, molim te. Molim vas, jedan pljesak za ovako dobre ljude koji nas podržavaju, a evo preporučamo se svima i svim ostalim društvima, vjerujte, trebaju pomoć da očuvam ovo. Slavko, najljepša ti hvala. Hvala vam, svi bolaj. Hvala ste mi se. Hvala. Pa jedna lijepa uspomena. Hvala Slavko još jednom od pjevačke skupine. Molim vas da još jednom pozdravite pjevačku skupinu Krčevljani. Hvala vam na vašem nastupu, hvala vam što ste i ovu manifestaciju odvojili, za ovu manifestaciju odvojili vrijeme i bili s nama. A ja ću sada mikrofon predati Petri, molim vas da je pozdravite. Sada ćemo poslušati nastup izvornog folklornog društva Župa Potraj Turbe. Društvo nakon rata počinje radom 2002. godine, nastupima u Austriji i Švicarskoj i tako djeluju do 2011. godine, kada se registriraju kao IFD Župa Potraj Turbe. Nastupe osim u BiH obilježe u Hrvatskoj, Austriji i Švicarskoj. Trenutno broje oko 40 članova, a kroz registar društva do sada je prošlo preko 150 članova. Probe i druženja organiziraju u prostorijama osnovne škole u Lajsovićima od 2011. godine do danas. Svake godine organiziraju Potrajsko turbesko večer, a do 2014. godine organiziraju i večer folklorne župe Potraj Turbe s gostima iz Bosne i Hercegovine i Republike Hrvatske i njihov cilj je očuvanje folklorne baštine, te prenošenje običaja na mlađe naraštaje župa Potraj Turbe i kao cijelog kraljičkog kraja. Predstavit će se sa tolcem i bećarcom kroz napjevanje muških i ženskih glasova. Molim vas da ih pozdravimo velikim pljeskom. Yeah.
Thank you.
Hvala izvornom folklornom društvu Župa Podolost, vidimo na djelu. Onu mladost koja čuva svoje običaje i tradiciju, a to je za svaku pohvalu. Molim vas da jednim ogromnim pljeskom pozdravimo HKD Napredak Vitez. Društvo Volonterski rad započelo 1991. godine. U sklopu društva djeluju folklorna, tamburaška, muška i ženska vokalna skupina, orkestar harmonika, rifter etno ansambl i izdavačka sekcija. Izvešće nam sirtaki i grčki ples. Molim vas da ih pozdravite jednim velikim pljeskom. I'm going to go to the hospital.
Mislim da su zaslužili još jedan, ali jači pljesak. Hvala vam, dragi naši Vitežani, hvala napretku iz Viteza, a sastavu koji je ove godine s nama, hvala vam što podržavate organizaciju Dana Nove Bile. Da li smo mi uopće svjesni bogatstva svoje kulturne baštine? Moramo toga biti svjesni i moramo to čuvati. Oni koji to već dugi niz godina rade, naši su sljedeći gosti. Molim vas da pozdravimo Hrvatsko kulturno-umjetničko društvo Topala Nadioci. A dok oni dođu na scenu, ja ću pročitati nekoliko riječi o njima. Hrvatsko kulturno-umjetničko društvo Topala Nadioci osnovano je 10.10.2010. godine. Društvo broji 42 aktivna člana, podijeljeni su u nekoliko sekcija, dramska, pjevačka, glazbena i folklorna, koja je najbrojnija. Na prvoj smotri folklora održanoj 10.7.2011. godine društvo je položilo i kamen temeljac za izgradnju Doma kulture, koji je nakon toga vrlo brzo izgrađen i služi za rad, nastupe, druženja i okupljanja djece, mladih i onih nešto malo starijih.
Društvo bilježi brojne nastupe diljem Bosne i Hercegovine i Republike Hrvatske. Članovi društva svake godine organiziraju smotru folklora Nadiočko veče folklora. Ove godine pripremaju 12. smotru koja će se održati 15.7.2023. godine i na kraju ove najave vrijedi spomenuti kako iz ogromnog broja nastupa njima najdraži je ona iz dočeka Svetog Oca Pape Franje u Sarajevu. Starija skupina će se predstaviti Bečarcima, a mlađa skupina odigrat će Sarajevsko polje. Molim vas da ih pozdravite. Oh.
Ja ću dragom, ja ću dragom čarape naša rad, čarape naša rad. Izmislit ću, izmislit ću. Patrice,
Može još jedan pljesak za naše prijatelje iz Nadioka. Hvala vam od srca što ste i ove godine bili s nama. Naši sljedeći gosti za svog zaštitnika izabraše Svetog Antu. Sada vjerojatno znate i o kome se radi. Molim vas veliki pljesak za izvornu pjevačku skupinu Sveti Anto Busovača. Poznaju i čuvaju tradiciju i kulturu Hrvata busovačkog kraja. Svojim radom i postignućima ponose se već, vjerovali ili ne, gotovo cijelo jedno stoljeće. Njihova pjevačka skupina obnovljena je i počela s radom prije 4 godine. Djeluju u sklopu Hrvatskog kulturnog društva Napredak Busovača, a najveća želja i cilj im je očuvati hrvatsku narodnu nošnju i pjesme našega kraja kao i običaje. Hrvatsku narodnu nošnju, pjesme i običaje prezentiraju na svim svojim nastupima. Osim nastupa u Bosni i Hercegovini, bilježe i veliki broj nastupa izvan naše države, ali onaj najdraži ipak je na Paton Župe u Busovači, odnosno na proslavi Svetog Ante, koji je i njihov zaštitnik. Kažu kako su počašćeni pozivom Udruge Čuvarca tradicije da nastupe večeras u Novoj Biloj i kako stoji u njihovoj prijavi, neka nas Duh Sveti sve prati i čuva kroz naš rad i druženja. Večeras će nas predstaviti pjesmama Barabasa, Moja stara majko, Šešir moj pao na čelo, Preko polja trapću kola. Molim vas da ih pozdravite sa jednim velikim pljeskom. Moja stara majko,
Yeah.
Činim se da je i nogometni klub iz Busovače, jer su najjači navijači bili. Za Busovaču može još jedan pljesak. Hvala vam što ste bili dio ovog programa. A sada ćemo napraviti jedan mali predah prije podnosti.